Drugim riječima, ne bi svi dijelovi vas tvrdili da bi ishod bio isti. Stoga ne možete pretpostaviti da imate sposobnost da sebi date neograničenu količinu novca samo zato što ste naučili kako trgovati i zato što je novac tu da ga uzmete. Jedan broker terminskih ugovora u jednoj od velikih brokerskih firmi jednom je prokomentarisao da kada su u pitanju njegovi klijenti, živi po motu da su svi trgovci robom terminalni i da je njegov posao da ih usreći dok ne nestanu. Rekao je to šaljivo, ali u njegovoj izjavi ima mnogo istine. Očigledno je da ako izgubite više novca nego što zaradite, ne možete preživjeti. Ono što je manje očigledno, a jedna je od misterija uspjeha, jeste da ako pobjedite, možda ćete i dalje biti terminalni. To jest, ako pobjedite, a niste naučili kako stvoriti zdravu ravnotežu između samopouzdanja i suzdržanosti ili niste naučili kako prepoznati i kompenzirati bilo kakav potencijal koji imate za samouništenje, prije ili kasnije ćete izgubiti. Ako ste među onima koji se nalaze u ciklusu procvata i padova, razmislite o ovome. Kada biste mogli ponoviti svaku gubitnu trgovinu koja je rezultat greške ili nepažnje, koliko biste novca sada imali? Na osnovu ovih preračunatih rezultata, kako bi izgledala vaša krivulja kapitala? Siguran sam da bi mnogi od vas spadali u kategoriju konstantnih pobjednika. Sada razmislite o tome kako ste reagovali na svoje gubitke kada su se dogodili. Jeste li preuzeli potpunu odgovornost za njih? Jeste li pokušali utvrditi kako biste mogli promijeniti svoju perspektivu, stav ili ponašanje? Ili ste gledali na tržište i pitali se šta biste mogli naučiti o njemu kako biste spriječili da se takvo što ponovi? Očigledno je da tržište nema nikakve veze s vašim potencijalom za nepažnju, niti ima ikakve veze s greškama koje pravite kao rezultat nekog unutrašnjeg sukoba oko toga da li zaslužujete novac. Vjerovatno jedan od najtežih koncepata koje trgovci moraju efikasno usvojiti jeste da tržište ne stvara vaš stav ili stanje uma. Ono jednostavno djeluje kao ogledalo koje odražava ono što je unutra, natrag prema vama. Ako ste samouvjereni, to nije zato što vas tržište tjera da se tako osjećate, to je zato što su vaša uvjerenja i stavovi usklađeni na način koji vam omogućava da zakoračite u iskustvo, preuzmete odgovornost za ishod i izvučete uvid koji vam je dostupan. Održavate svoje samouvjereno stanje uma jednostavno zato što stalno učite. Suprotno tome, ako ste ljuti i uplašeni, to je zato što do određene mjere vjerujete da tržište stvara vaše ishode, a ne obrnuto. U konačnici, najgora posljedica nepreuzimanja odgovornosti je ta što vas to drži u ciklusu bola i nezadovoljstva. Razmislite o tome na trenutak. Ako niste odgovorni za svoje rezultate, onda možete pretpostaviti da nemate šta da naučite i možete ostati upravo takvi kakvi jeste. Nećete rasti i nećete se mijenjati. Kao rezultat toga, događaje ćete doživljavati na potpuno isti način i stoga ćete na njih reagirati na isti način, te ćete dobiti iste nezadovoljavajuće rezultate. Ili biste mogli pretpostaviti da je rješenje vaših problema sticanje više tržišnog znanja. Uvijek je korisno učiti, ali u ovom slučaju, ako ne preuzmete odgovornost za svoje stavove i perspektivu, onda učite mnogo više od vrijednosti koju ste naučili, što će vas navesti da ono što ste naučili koristite na neprimjerene načine. Nesvjesno ćete koristiti svoje znanje kako biste izbjegli odgovornost preuzimanja rizika. U tom procesu, na kraju stvarate upravo one stvari koje pokušavate izbjeći, što vas drži u neizvjesnosti. Ciklus bola i nezadovoljstva. Međutim, postoji jedna opipljiva korist koju možete dobiti okrivljavanjem tržišta za ono što ste željeli, a niste dobili. Možete se privremeno zaštititi od vlastite oštre samokritike. Kažem privremeno, jer kada prebacite odgovornost, odvajate se od svega što ste trebali naučiti iz tog iskustva. Sjetite se naše definicije pobjedničkog stava, pozitivno očekivanje vaših napora uz prihvatanje da su svi rezultati koje dobijete savršen odraz vašeg nivoa razvoja i onoga što trebate naučiti da biste bili bolji. Ako prebacite krivicu kako biste blokirali bolne osjećaje koji proizlaze iz samokritike, sve što ste učinili je da stavite zaraženi flaster na ranu. Možda mislite da ste riješili problem, ali problem će se samo ponovo pojaviti kasnije, gori nego prije. Jednostavno zato što niste naučili ništa što bi vas navelo da se upustite u zemlju interpretacija koje bi rezultirale zadovoljavajućim iskustvom.
Jeste li se ikada zapitali zašto je ostavljanje novca na stolu često bolnije od preuzimanja gubitka? Kada gubimo, postoji mnogo načina na koje možemo prebaciti krivicu na tržište i ne prihvatiti odgovornost. Ali kada ostavimo novac na stolu, ne možemo kriviti tržište. Tržište nije učinilo ništa drugo nego nam je dalo upravo ono što smo željeli, ali iz nekog razloga nismo bili u stanju da na odgovarajući način reagujemo na tu priliku. Drugim riječima, ne postoji način da se bol racionalizira. Niste odgovorni za ono što tržište radi ili ne radi, ali ste odgovorni za sve ostalo što proizlazi iz vaših trgovačkih aktivnosti. Odgovorni ste za ono što ste naučili, kao i za sve što još niste naučili, a što čeka da otkrijete. Najefikasniji put do otkrivanja onoga što vam je potrebno da biste bili uspješni je razvoj pobjedničkog stava, jer je to inherentno kreativna dezoritektura. Pobjednički stav ne samo da vas dovodi do onoga što trebate naučiti, on također stvara način razmišljanja koji je najpogodniji za otkrivanje nečega što niko drugi nije iskusio. Razvijanje pobjedničkog stava je ključ vašeg uspjeha. Problem za mnoge trgovce je što ili misle da ga već imaju, a nemaju ga, ili očekuju da će tržište razviti taj stav umjesto njih tako što će im dati dobitne trgovine. Vi ste odgovorni za razvoj vlastitog pobjedničkog stava. Tržište to neće učiniti umjesto vas i, želim biti što nedvosmislen, nikakva količina analize tržišta neće nadoknaditi razvoj pobjedničkog stava ako vam on nedostaje. Razumijevanje tržišta će vam dati prednost koja vam je potrebna za stvaranje nekih dobitnih trgovina, ali vaša prednost vas neće učiniti stalnim pobjednikom ako nemate pobjednički stav. Svakako bi se moglo tvrditi da neki trgovci gube jer ne razumiju dovoljno tržišta i stoga obično biraju pogrešne trgovine. Koliko god ovo razumno zvučalo, moje je iskustvo da trgovci s gubitničkim stavom biraju pogrešne trgovine bez obzira na to koliko znaju o tržištima. U svakom slučaju, rezultat je isti gube. S druge strane, trgovci s pobjedničkim stavom koji praktično ništa ne znaju o tržištima mogu odabrati pobjednike. A ako znaju mnogo o tržištima, mogu odabrati još više pobjednika. Ako želite promijeniti svoje iskustvo na tržištima od straha do samopouzdanja, ako želite promijeniti svoje rezultate od nepravilne krivulje kapitala do stalno rastuće, prvi korak je prihvatiti odgovornost i prestanite očekivati da vam tržište išta ili išta uradi za vas. Ako od sada odlučite da sve sami uradite, tržište više ne može biti vaš protivnik. Ako prestanete da se borite protiv tržišta, što u stvari znači da prestajete da se borite sami sa sobom, bit ćete iznenađeni koliko brzo ćete prepoznati tačno šta trebate naučiti i koliko brzo ćete to naučiti. Preuzimanje odgovornosti je temelj pobjedničkog stava, poglavlje. Poglavlje 4. 4DOSLOTDNOST, stanje duha. Nadam se da nakon čitanja prva 3 poglavlja shvatate da samo zato što djelujete u svojstvu trgovca, ne znači da ste naučili odgovarajuće načine razmišljanja o tome šta radite. Kao što sam već nekoliko puta naglasio, ono što razlikuje najbolje trgovce od svih ostalih nije ono što rade ili kada to rade, već kako razmišljaju o tome šta rade i kako razmišljaju kada to rade. Ako vam je cilj trgovati kao profesionalac i biti dosljedan pobjednik, onda morate početi od pretpostavke da su rješenja u vašem umu, a ne na tržištu. Dosljednost je stanje uma koje u svojoj srži ima određene fundamentalne strategije razmišljanja koje su jedinstvene za trgovanje. Iskustvo s nekoliko ili više dobitnih trgovina može uvjeriti gotovo svakoga da je trgovanje lako. Prisjetite se vlastitih iskustava, sjetite se onih trgovina koje su donijele tok novca na vaš račun kada ste samo donijeli jednostavnu odluku o kupovini ili prodaji. Sada, kombinirajte izuzetno pozitivan osjećaj koji dobijete od pobjede i zarađivanja novca bez napora, i gotovo je nemoguće ne zaključiti da je zarađivanje novca kao trgovac lako. Ali ako je to slučaj, ako je trgovanje tako lako, zašto ga je onda tako teško savladati? Zašto je toliko trgovaca na rubu pameti, boreći se s očiglednom kontradikcijom? Ako je istina da je trgovanje lako, a trgovci to znaju jer su imali direktno iskustvo koliko je lako i bez napora, kako je onda moguće da ne mogu ono što su naučili o tržištima primijeniti u svoju korist iznova i iznova? Drugim riječima, kako objašnjavamo kontradikciju između onoga u što vjerujemo o trgovanju i naših stvarnih rezultata trgovanja tokom vremena? Razmišljanje o TRGOVANJOTU.
Odgovori se kriju u načinu na koji o tome razmišljate. Ironija je u tome što trgovanje može biti jednako zabavno i bez napora kao što je vaše iskustvo s njim bilo povremeno. Ali dosljedno doživljavanje ovih kvaliteta zavisi od vaše perspektive, vaših uvjerenja, vaših stavova ili vašeg načina razmišljanja. Odaberite termin s kojim se osjećate najugodnije, svi se odnose na istu stvar. Pobjeđivanje i dosljednost su stanja uma na isti način na koji su sreća, zabava i zadovoljstvo stanja. Vaše stanje uma je nusprodukt vaših uvjerenja i stavova. Možete pokušati stvoriti dosljednost bez odgovarajućih uvjerenja i stavova, ali vaši rezultati neće biti ništa drugačiji od onih kada pokušavate biti sretni kada se ne zabavljate. Kada se ne zabavljate, može biti vrlo teško promijeniti perspektivu u onu u kojoj odjednom počinjete uživati. Naravno, okolnosti vaše situacije mogle bi se iznenada promijeniti na način koji uzrokuje da osjetite radost. Ali tada bi vaše stanje uma bilo rezultat vanjske promjene uvjeta, a ne rezultat unutarnje promjene u vašem stavu. Ako ovisite o vanjskim uvjetima i okolnostima da biste bili sretni, tako da uvijek uživate, onda je izuzetno malo vjerojatno da ćete sreću doživljavati dosljedno. Međutim, možete uveliko povećati vjerovatnoću da budete sretni razvijanjem zabavnih stavova i, preciznije, radom na neutralizaciji uvjerenja i stavova koji vas spriječavaju da se zabavite ili uživate. Stvaranje konzistentnog uspjeha kao trgovca funkcioniše na isti način. Ne možete se osloniti na tržište da vas učini konzistentno uspješnim, kao što se ne možete osloniti na vanjski svijet da vas učini konzistentno sretnima. Ljudi koji su istinski sretni ne moraju ništa učiniti da bi bili sretni. Oni su sretni ljudi koji rade stvari. Trgovci koji su dosljedno uspješni su dosljedni kao prirodni izraz onoga što jesu. Ne moraju se truditi da budu dosljedni, oni jesu dosljedni. Ovo se može činiti kao apstraktna razlika, ali je od vitalnog značaja da shvatite razliku. Biti dosljedan nije nešto što možete pokušati biti, jer će sam čin pokušavanja negirati vašu namjeru mentalno vas izvlačeći iz toka prilika, čineći manje vjerovatnim da ćete pobijediti, a vjerovatnije da ćete izgubiti. Vaše najbolje trgovine bile su lake i bez napora. Niste se morali truditi da ih učinite lakim, bile su lake. Nije bilo borbe. Vidjeli ste tačno ono što ste trebali vidjeti i djelovali ste na osnovu onoga što ste vidjeli. Bili ste u trenutku, dio toka prilika. Kada ste u toku, ne morate pokušavati jer vam je sve što znate o tržištu dostupno. Ništa nije blokirano ili skriveno od vaše svijesti, a vaše akcije izgledaju bez napora jer nema borbe ili otpora. S druge strane, potreba za pokušajem ukazuje na to da postoji određeni stepen otpora ili borbe. U suprotnom, samo biste to radili i ne biste morali pokušavati. To također ukazuje na to da pokušavate dobiti ono što želite od tržišta. Iako se čini prirodnim razmišljati na ovaj način, to je perspektiva puna poteškoća. Najbolji trgovci ostaju u toku jer ne pokušavaju išta dobiti od tržišta, oni se jednostavno stavljaju na raspolaganje kako bi mogli iskoristiti sve što tržište nudi u bilo kojem trenutku. Postoji ogromna razlika između ove dvije perspektive. U 3. poglavlju sam ukratko ilustrovao kako su naši umovi programirani da izbjegavaju i fizičku i emocionalnu bol. Ako trgujete iz perspektive pokušaja da dobijete ono što želite ili ono što očekujete od tržišta, šta se dešava kada se tržište ne ponaša na način koji će ispuniti vaša očekivanja? Vaši mentalni odbrambeni mehanizmi se aktiviraju kako bi kompenzovali razliku između onoga što želite i onoga što ne dobijate, tako da ne doživljavate nikakvu emocionalnu bol. Naši umovi su dizajnirani da automatski blokiraju prijeteće informacije ili pronađu način da prikriju te informacije, kako bi nas zaštitili od emocionalne nelagode koju prirodno osjećamo kada ne dobijemo ono što želimo. Nećete to shvatiti u tom trenutku, ali ćete birati informacije koje su u skladu s onim što očekujete, kako biste mogli održati stanje uma bez bola. Međutim, u procesu pokušaja održavanja stanja uma bez bola, vi se također izvlačite iz toka prilika i ulazite u područje. Mogli ste imati, trebali biste imali i, kad bi samo. Sve što ste mogli imati, trebali ili biste prepoznali u tom trenutku izgledalo je nevidljivo, a onda sve postaje bolno očigledno nakon što se prilika odavno završila.
Da biste bili dosljedni, morate naučiti razmišljati o trgovanju na način da više niste podložni svjesnim ili podsvjesnim mentalnim procesima koji vas uzrokuju da prikrivate, blokirate ili birate informacije na osnovu onoga što će vas usrećiti, dati vam ono što želite ili izbjeći bol. Prijetnja boli stvara strah, a strah je izvor 95% grešaka koje ćete vjerovatno napraviti. Svakako, ne možete biti dosljedni ili iskusiti to kako stalno griješite, a griješit ćete sve dok se bojite da se ono što želite ili ono što očekujete neće dogoditi. Nadalje, sve što pokušate učiniti kao trgovac bit će borba i izgledat će kao da se borite protiv tržišta ili da je tržište protiv vas lično. Ali, stvarnost je da se sve odvija u vašem umu. Tržište ne percipira informacije koje stavlja na raspolaganje, vi ih percipirate. Ako postoji borba, vi ste ti koji se borite protiv vlastitog EV cirkumfleks od zvezdica N11 TSH ono, više od R titlir, Lacanri Rav. Sada se možda pitate kako mogu razmišljati o trgovanju na način da se više ne bojim i, samim tim, više ne budem podložan mentalnim procesima koji mi navode da blokiram, prikrivam ili biram informacije. Odgovor je, naučite prihvatiti rizik. Zaista razumijevanje rizika. Osim mnogih pitanja koja se tiču odgovornosti o kojima smo raspravljali u 3. poglavlju, ne postoji ništa u trgovanju što je važnije za vaš uspjeh, a ujedno i više pogrešno shvaćano od koncepta prihvatanja rizika. Kao što sam spomenuo u 1. poglavlju, većina trgovaca pogrešno pretpostavlja da, budući da su uključeni u inherentno rizičnu aktivnost sklapanja i sklapanja trgovina, oni također prihvataju taj rizik. Ponovit ću da ova pretpostavka ne može biti dalje od istine. Prihvatanje rizika znači prihvatanje posljedica vaših trgovina bez emocionalne nelagode ili straha. To znači da morate naučiti kako razmišljati o trgovanju i svom odnosu s tržištima na takav način da mogućnost da pogriješite, izgubite, propustite ili ostavite novac na stolu ne uzrokuje da se vaši mentalni odbrambeni mehanizmi aktiviraju i izvedu vas iz toka prilika. Ne čini vam ništa dobro riskirati otvaranje trgovine ako se bojite posljedica, jer će vaši strahovi djelovati na vašu percepciju informacija i vaše ponašanje na način koji će uzrokovati da stvorite upravo ono iskustvo kojeg se najviše bojite, ono koje pokušavate izbjeći. Nudim vam specifičnu strategiju razmišljanja sastavljenu od skupa uvjerenja koja će vas držati fokusiranima, u trenutku i u toku. S ovom perspektivom nećete pokušavati dobiti išta od tržišta ili izbjeći išta. Umjesto toga, pustit ćete da se tržište razvija i učinit ćete se dostupnim da iskoristite bilo koje situacije koje definirate kao prilike. Kada se učinite dostupnim da iskoristite priliku, ne namećete nikakva ograničenja ili očekivanja ponašanju tržišta. Zadovoljni ste time što puštate tržište da radi šta god hoće. Međutim, u procesu djelovanja, tržište će stvoriti određene uslove koje definirate i doživljavate kao prilike. Djelujete na osnovu tih prilika najbolje što možete, ali vaše stanje uma ne zavisi od ponašanja tržišta niti je njime pod utjecajem. Ako možete naučiti stvoriti stanje uma na koje ne utječe ponašanje tržišta, borba će prestati postojati. Kada se unutrašnja borba završi, sve postaje lako. U tom trenutku možete u potpunosti iskoristiti sve svoje vještine, analitičke ili druge, da biste na kraju ostvarili svoj potencijal kao trgovac. Evo izazova. Kako prihvatiti rizike trgovanja bez emocionalne nelagode i straha, kada u trenutku kada percipirate rizik, istovremeno osjećate nelagodu i strah. Drugim riječima, kako ostati samouvjereni bez bola kada ste apsolutno sigurni da možete biti u krivu, izgubiti novac, propustiti priliku ili ostaviti novac na stolu. Kao što vidite, vaš strah i osjećaj nelagode su potpuno opravdani i racionalni. Svaka od tih mogućnosti postaje stvarna u trenutku kada razmišljate o interakciji s tržištem. Međutim, koliko god sve ove mogućnosti bile istinite za svakog trgovca, ono što nije istinito ili isto za svakog trgovca je šta znači biti u krivu, izgubiti, propustiti ili ostaviti novac na stolu. Ne dijele svi ista uvjerenja i stavove o ovim mogućnostima i, stoga, ne dijelimo iste emocionalne osjetljivosti. Drugim riječima, ne boje se svi istih stvari. Ovo se može činiti očiglednim, ali uvjeravam vas da nije.
Kada se bojimo, emocionalna nelagoda koju osjećamo u tom trenutku je toliko stvarna da je neupitna i prirodno je pretpostaviti da svi dijele našu stvarnost. Dat ću vam savršen primjer onoga o čemu govorim. Nedavno sam radio s trgovcem koji se smrtno bojao zmija. Što se njega tiče, oduvijek se bojao zmija jer se nije mogao sjetiti vremena kada ih se nije bojao. Sada je oženjen i ima 3-godišnju kćerku. Jedne večeri, dok mu je supruga bila van grada, on i njegova kćerka su pozvani na večeru kod prijatelja. Moj klijent nije znao da je dijete njegovog prijatelja imalo zmiju za kućnog ljubimca. Kada je dijete mog prijatelja iznijelo zmiju da je svi vide, moj klijent se prestrašio i praktično skočio na drugu stranu sobe kako bi se što više udaljio od zmije. Njegova kćerka, s druge strane, bila je potpuno očarana zmijom i nije je htjela pustiti na miru. Kada mi je ispričao ovu priču, rekao je da nije bio samo šokiran neočekivanim sukobom sa zmijom, već i da je bio podjednako šokiran reakcijom svoje kćerke. Nije se bojala, a on je pretpostavio da hoće. Objasnio sam mu da je njegov strah bio toliko intenzivan i da je njegova vezanost za kćerku bila toliko velika da mu je bilo nezamislivo da njegova kćerka ne bi automatski podijelila njegovu istinu o zmijama. Ali onda sam istakao da zaista nije bilo načina da podijeli njegovo iskustvo, osim ako on posebno ju je naučio da se boji zmija ili je sama imala bolno i zastrašujuće iskustvo. U suprotnom, bez ičega suprotnog u njenom mentalnom sistemu, najvjerovatnija reakcija na njen prvi susret sa živom zmijom bila bi čista, nepatvorena fašinacija. Baš kao što je moj klijent pretpostavio da će se njegova kćerka bojati zmija, većina trgovaca pretpostavlja da se i najbolji trgovci, poput njih samih, boje da budu u krivu, da izgube, da propuste nešto i da ostave novac na stolu. Pretpostavljaju da najbolji trgovci nekako neutraliziraju svoje strahove pretjeranom količinom hrabrosti, čeličnim živcima i samokontrolom. Kao i mnoge druge stvari u vezi s trgovanjem, ono što se čini logičnim jednostavno nije slučaj. Svakako, bilo koja ili sve ove karakteristike mogu biti prisutne kod bilo kojeg vrhunskog trgovca. Ali ono što nije istina jeste da ove karakteristike igraju bilo kakvu ulogu u njihovim superiornim performansama. Potreba za hrabrošću, čeličnim živcima ili samokontrolom podrazumijevala bi unutrašnji sukob gdje se jedna sila koristi za suzbijanje efekata druge. Bilo koji stepen borbe, pokušaja ili straha povezan s trgovanjem će vas izvući iz trenutka i toka i, stoga, umanjiti vaše rezultate. Ovdje se profesionalni trgovci zaista izdvajaju iz mase. Kada prihvatite rizik onako kako to čine profesionalci, nećete ništa što tržište može učiniti doživljavati kao prijeteće. Ako ništa nije prijeteće, nema se čega bojati. Ako se ne bojite, ne treba vam hrabrost. Ako niste pod stresom, zašto bi vam trebali čelični živci? A ako se ne bojite svog potencijala da postanete nepromišljeni, jer imate odgovarajuće mehanizme praćenja, onda nemate potrebu za samokontrolom. Dok razmišljate o implikacijama onoga što govorim, želim da imate nešto na umu, vrlo malo ljudi koji se upuštaju u trgovanje započinje s odgovarajućim uvjerenjima i stavovima o odgovornosti i riziku. Ima ih koji to učine, ali to je rijetko. Svi ostali prolaze kroz isti ciklus koji sam opisao na primjeru trgovca početnika. Počinjemo bezbrižno, zatim se uplašimo, a naši strahovi kontinuirano smanjuju naš potencijal. Trgovci koji probiju taj ciklus i na kraju uspijaju su oni koji na kraju nauče prestati izbjegavati i početi prihvaćati odgovornost i rizik. Većina onih koji uspješno prekinu ciklus ne naprave promjenu u razmišljanju sve dok ne iskuse toliko boli zbog velikih gubitaka da to ima pozitivan učinak uklanjanja njihovih iluzija o prirodi trgovanja. Što se tiče vašeg razvoja, kako njihova transformacija nije toliko važna jer se u većini slučajeva dogodila nenamjerno. Drugim riječima, nisu bili potpuno svjesni promjena koje su se dešavale u njihovom mentalnom okruženju sve dok nisu iskusili pozitivne efekte koje je njihova nova perspektiva imala na načine na koje su komunicirali s tržištem. Zbog toga vrlo malo vrhunskih trgovaca zaista može objasniti šta objašnjava njihov uspjeh, osim što govori aksiomima poput smanjite gubitke i prepustite se toku. Važno je da shvatite da je sasvim moguće razmišljati kao profesionalci i trgovati bez straha, čak i ako bi vaše direktno iskustvo kao trgovca govorilo drugačije. Usklađivanje vašeg mentalnog okruženja.
Sada ćemo se početi fokusirati na to kako tačno možete uskladiti svoje mentalno okruženje kako biste prihvatili rizik i funkcionirali kao profesionalni trgovac. Većina onoga o čemu sam do sada govorio osmišljena je da vas pripremi za pravi posao. Naučit ću vas strategiji razmišljanja koja u svojoj srži ima čvrsto vjerovanje u vjerovatnoće i prednosti. Pomoću ove nove strategije razmišljanja naučit ćete kako stvoriti novi odnos s tržištem, onaj koji odvaja vaše trgovanje od onoga što obično znači biti u krivu ili izgubiti, i koji vas spriječava da bilo šta u vezi s tržištem doživljavate kao prijeteće. Kada prijetnja boli nestane, strah će shodno tome nestati, kao i greške zasnovane na strahu kojima ste podložni. Ostat će vam koji je slobodan vidjeti što je dostupno i djelovati na temelju onoga što vidi. Dolazak do ovog bezbrižnog, neustrašivog stanja uprkos tome što se iznova i iznova opečete, zahtjevat će malo truda, ali neće biti tako teško kao što možda mislite. U stvari, kada završite s čitanjem ove knjige, većina vas će biti zadivljena koliko su jednostavna rješenja za vaše probleme. U mnogim aspektima, stanje ili perspektiva su poput softverskog koda. Mogli biste imati nekoliko hiljada linija savršeno napisanog koda, sa samo jednom neispravnom linijom, i u toj jednoj neispravnoj liniji mogao bi biti samo jedan znak koji nije na svom mjestu. U zavisnosti od namjene softvera i gdje se ta greška nalazi u odnosu na sve ostalo, taj jedan pogrešno postavljen znak mogao bi uništiti performanse inače savršeno napisanog sistema. Vidite, rješenje je bilo jednostavno. Ispravite pogrešno postavljen znak i sve će raditi glatko. Međutim, pronalaženje greške ili čak i saznanje da ona postoji može zahtijevati znatnu stručnost. Kada je u pitanju idealan mentalitet trgovanja, svi su na određenoj psihološkoj udaljenosti. Drugim riječima, gotovo svi počinju s manjkavim softverskim kodom. Koristim termine poput klikova ili stepeni da bi označio psihološku udaljenost, ali ovi termini ne podrazumijevaju određenu udaljenost. Tako će, na primjer, mnogi od vas otkriti da ste, recimo, samo jedan klik udaljeni u perspektivi od idealnog načina razmišljanja. Taj jedan klik mogao bi predstavljati jednu ili dvije pogrešne ili neispravne pretpostavke koje imate o prirodi trgovanja. Dok razmišljate o nekim idejama predstavljenim u ovoj knjizi, vaša perspektiva se može promijeniti. Da upotrijebimo analogiju softverskog koda, ta promjena bi bila ekvivalentna pronalaženju neispravne linije u vašem mentalnom sistemu i njenoj zamjeni nečim što ispravno funkcionira. Ljudi obično opisuju ovu vrstu unutrašnje mentalne promjene kao aha, iskustvo ili trenutak kada se svjetlo upali. Svi su imali ovakva iskustva i postoje neke zajedničke kvalitete povezane s njima. Prvo, obično se osjećamo drugačije. Svijet čak izgleda drugačije, kao da se iznenada promijenio. Tipično, u trenutku proboja bismo mogli reći nešto poput, zašto mi ovo nisi prije rekao? Ili, bilo je preda mnom cijelo vrijeme, ali ja to jednostavno nisam vidio, ili, toliko je jednostavno, zašto to nisam mogao vidjeti? Još jedan zanimljiv fenomen iskustva, aha, je da ponekad u roku od nekoliko trenutaka. Iako količina vremena može varirati, osjećamo kao da je ovaj novi dio našeg identiteta oduvijek bio dio onoga što jesmo. Tada postaje teško povjerovati da smo ikada bili onakvi kakvi smo bili prije nego što smo imali to iskustvo. Ukratko, možda već imate određenu svijest o mnogo čemu što trebate znati da biste bili dosljedno uspješan trgovac. Ali biti svjestan nečega ne znači automatski da je to funkcionalni dio onoga što jeste. Svijest nije nužno vjerovanje. Ne možete pretpostaviti da je učenje o nečemu novom i slaganje s tim isto što i vjerovanje u to na nivou na kojem možete djelovati na osnovu toga. Uzmimo za primjer mog klijenta koji se boji zmija. On je svakako svjestan da nisu sve zmije opasne i da učenje kako razlikovati one koje jesu od onih koje nisu ne bi bilo teško. Hoće li učenje kako da pravi ove razlike iznenada uzrokovati da se ne boji neopasnih zmija? Možemo li pretpostaviti da će mu svijest pasti na nivo u njegovom mentalnom okruženju gdje sada može komunicirati sa zmijama bez straha ili nepokretnosti? Ne možemo napraviti ovu pretpostavku. Njegova svijest da neke zmije nisu opasne i njegov strah od zmija mogu postojati jedno pored drugog u njegovom mentalnom okruženju, kao kontradiktorni jedno drugom.
Mogli biste ga suočiti sa zmijom i on bi mogao lako priznati da zna da zmija nije opasna i da ga ne bi povrijedila, ali, istovremeno, i dalje bi mu bilo izuzetno teško dodirnuti zmiju, čak i da to želi. Da li to znači da je osuđen da se boji zmija do kraja života? Samo ako to želi, to je zaista stvar spremnosti. Svakako je moguće neutralizirati njegov strah, ali morat će poraditi na tome, a rad na bilo čemu zahtjeva dovoljnu motivaciju. Mnogi od nas imaju ono što znamo da su iracionalni strahovi i jednostavno biraju živjeti s kontradikcijom jer ne žele prolaziti kroz emocionalni rad koji je neophodan za prevladavanje straha. U ovom primjeru, kontradikcija je očigledna. Međutim, u svojim dugogodišnjim radom s trgovcima, otkrio sam nekoliko tipičnih kontradikcija i sukoba koji okružuju pitanja rizika i odgovornosti, gdje posjedovanje dva ili više sukobljenih uvjerenja može lako poništiti vaše pozitivne namjere, bez obzira koliko ste motivirani da budete uspješni. Problem je u tome što ni jedna od ovih kontradikcija nije zaista očigledna, barem ne na prvi pogled. Međutim, kontradiktorna uvjerenja nisu jedini problemi. Šta je s tvrdnjama poput "ja sam sklon riziku", za koje trgovci obično pretpostavljaju da su pale na funkcionalni nivo uvjerenja, kada, u stvari, osnovna dinamika načina na koji percipiraju tržište ukazuje na to da čine sve što je moguće da izbjegnu rizik. Kontradiktorna uvjerenja i nefunkcionalna svijest predstavljaju manjkav mentalni softverski kod koji uništava vašu sposobnost da ostanete fokusirani i ostvarite svoje ciljeve, kod koji stvara dojam kao da istovremeno imate jednu nogu na gasu, a drugu na kočnici, kod koji učenju trgovanja daje misterioznu kvalitetu koja će u početku biti izazovna na zabavan način, ali se obično pretvara u čistu, nepatvorenu ogorčenost. Kada sam bio na fakultetu krajem 1960-ih, jedan od mojih omiljenih filmova bio je Hladna ruka Luke, u kojem glumi Paul Newman. Bio je to vrlo popularan film u to vrijeme, tako da sam siguran da su ga neki od vas gledali na kasnonoćnoj televiziji. Luke je bio dio lančane bande u Georgiji. Nakon što je pobjegao i uhvaćen po drugi put, upravnik. A stražari su bili odlučni da ne dozvole Luku da ih treći put ispostavi budalama. Tako da su ga, dok su ga prisiljavali da radi prekomjernu količinu posla bez odmora i povremeno ga tukli, stalno pitali: "Jesi li se već sabrao, Luke?" Na kraju, nakon znatne patnje, Luke je konačno rekao upravnicima zatvora da je sabrao misli. Rekli su da će ga, ako se ne sabra i ponovo pokuša pobjeći, sigurno ubiti. Naravno, Luke je pokušao još jedan bijeg i, vjeran svojoj riječi, stražari su ga ubili. Poput Luka, mnogi trgovci, bili toga svjesni ili ne, pokušavaju postići svoje tako što pobjeđuju na tržištu. Kao rezultat toga, bivaju financijski i emocionalno ubijeni. Postoje lakši, beskrajno zadovoljavajući načini da dobijete ono što želite na tržištu, ali prvo morate biti spremni da sabrate svoje misli. Poglavlje 5. Poglavlje 5. Dinamika percepcije. Jedan od glavnih ciljeva ove knjige je da vas nauči kako da uklonite prijetnju boli iz tržišnih informacija. Tržište ne generira sretne ili bolne informacije. Iz perspektive tržišta, sve su to jednostavno informacije. Možda se čini kao da tržište uzrokuje da se osjećate onako kako se osjećate u bilo kojem trenutku, ali to nije slučaj. Vaš vlastiti mentalni okvir određuje kako percipirate informacije, kako se osjećate i, kao rezultat toga, jeste li u najpovoljnijem stanju uma da spontano uđete u tok i iskoristite ono što tržište nudi. Profesionalci ne doživljavaju ništa na tržištima kao bolno, stoga za njih ne postoji prijetnja. Ako nema prijetnje, nema se od čega braniti. Kao rezultat toga, nema razloga da se aktiviraju njihovi svjesni ili podsvjesni odbrambeni mehanizmi. Zato profesionalci mogu vidjeti i učiniti stvari koje zbunjuju sve ostale. Oni su u toku, jer percipiraju beskrajan tok prilika, a kada nisu u toku, najbolji od najboljih mogu prepoznati tu činjenicu i zatim kompenzirati smanjenjem obima trgovanja ili potpunom prestankom trgovanja. Ako vam je cilj da trgujete kao profesionalci, morate biti u stanju da sagledate tržište iz objektivne perspektive, bez iskrivljavanja. Morate biti u stanju da djelujete bez otpora ili oklijevanja, ali sa odgovarajućom količinom pozitivne suzdržanosti kako biste se suprotstavili negativnim efektima prevelikog samopouzdanja ili euforije.
U suštini, vaš cilj je da budete u stanju da stvorite jedinstveno stanje uma, mentalitet trgovca. Kada to postignete, sve ostalo u vezi sa vašim uspjehom kao trgovca će doći na svoje mjesto. Da bi vam pomogao da postignete taj cilj, dat ću vam način da redefinišete svoj odnos prema tržišnim informacijama tako da će postojati malo ili nimalo potencijala da ih percipirate kao prijeteće. Pod redefiniranjem mislim na promjenu perspektive i djelovanje izvan mentalnog okvira koji vas drži fokusiranima na dostupne mogućnosti umjesto da vas dovodi u emocionalnu bol. Otklanjanje grešaka u vašem mentalnom softveru. Drugim riječima, želimo ukloniti greške iz našeg koda mentalnog softvera i ispraviti svoje umove. Da bismo to efikasno uradili, potrebno je razumjeti prirodu mentalne energije i kako tu energiju možete koristiti za promjenu perspektive koja generira neželjenu, negativnu, emocionalnu reakciju na tržišne informacije. Mnogo toga se može naučiti, ali mislim da ćete biti iznenađeni koliko neke jednostavne promjene mogu napraviti ogromnu razliku u vašim rezultatima trgovanja. Proces trgovanja počinje uočavanjem prilike. Bez percepcije prilike ne bismo imali razloga za trgovanje. Stoga mislim da je prikladno da započnemo naše ispitivanje mentalne energije raščlanjivanjem procesa percepcije. Koje su osnovne dinamike percepcije? Koji faktori određuju kako percipiramo informacije ili šta percipiramo u odnosu na ono što je dostupno? Kako je percepcija povezana s onim što doživljavamo u bilo kojem datom trenutku? Vjerovatno najlakši način da se razumije dinamika percepcije i odgovori na ova pitanja jeste da se razmisli o svemu, a ja to činim o silama koje generišu informacije o svojstvima, karakteristikama i osobinama koje ih čine jedinstvenim onim što jesu. Sve što postoji izvan naših tijela, sve biljke i sve kategorije života, svi planetarni fenomeni u obliku vremenskih uslova, zemljotresa i vulkanskih erupcija, sva aktivna i inertna fizička materija, i svi nematerijalni fenomeni poput svjetlosti, zvučnih talasa, mikrotalasa i zračenja generiše informacije o prirodi svog postojanja. Te informacije imaju potencijal da djeluju kao sila na jedno od naših 5 fizičkih čula. Prije nego što nastavimo, primijetite da glagol generisati koristim na sveobuhvatan način, implicirajući da je sve u aktivnom stanju izražavanja, uključujući i nežive predmete. Da bi ilustrovao zašto to radim, pogledajmo nešto tako jednostavno kao što je stijena. To je neživi objekt, sastavljen od jedinstvenih atoma i molekula koji se izražavaju kao stijena. Mogu koristiti aktivni glagol, izražavajući, jer su atomi i molekuli koji čine stijenu u stalnom kretanju. Dakle, iako stijena ne izgleda aktivno osim u najapstraktnijem smislu, ona ima karakteristike i svojstva koja će djelovati kao sile na naša čula, uzrokujući da iskusimo i pravimo razlike o prirodi njenog postojanja. Na primjer, stijena ima teksturu, a ta tekstura djeluje kao sila na naše čulo dodira ako pređemo prstima preko površine stijene. Stijena ima oblik i boju, koji djeluju kao sila na naš vid, stijena zauzima prostor koji nijedan drugi objekt ne može zauzeti, tako da je vidimo umjesto praznog prostora ili nekog drugog objekta. Stijena također može imati miris koji djeluje kao sila na naše čulo mirisa ili imati okus nečega, iako nisam u posljednje vrijeme lizala ni jedno kamenje da bi to saznala. Kada naiđemo na bilo šta u okruženju što izražava njegova svojstva i karakteristike, dolazi do razmjene energije. Energija izvana, u obliku onoga što se izražava, naš nervni sistem transformiše u električne impulse, a zatim se pohranjuje u našem unutrašnjem, mentalnom okruženju. Preciznije, sve što vidimo, čujemo, kušamo, mirišemo ili osjećamo kroz naša čula transformiše se u električne impulse. Energija i pohranjena u našem mentalnom okruženju kao sjećanje ili dismislim da je sve ovo prilično očigledno većini ljudi, ali ovdje postoje neke duboke implikacije koje nisu očite i obično ih uzimamo potpuno zdravo za gotovo. Prije svega, postoji uzročno-posljedična veza koja postoji između nas samih i svega ostalog što postoji u vanjskom okruženju. Kao rezultat toga, naši susreti s vanjskim silama stvaraju ono što ću nazvati energetskim strukturama unutar naših umova. Sjećanja, razlike i, u konačnici, uvjerenja koja stičemo tokom života postoje u našem mentalnom okruženju u obliku strukturirane energije. Strukturirana energija je apstraktan koncept.
Možda se pitate kako energija poprima oblik ili formu. Prije nego što odgovorim na ovo pitanje, potrebno je odgovoriti na još fundamentalnije pitanje. Kako znamo da sjećanja, razlike i uvjerenja uopće postoje u obliku energije? Ne znam je li to naučno dokazano ili u potpunosti prihvaćeno od strane naučne zajednice, ali zapitajte se u kojem drugom obliku bi ove mentalne komponente mogle postojati. Evo što sigurno znamo, sve što je sastavljeno od atoma i molekula zauzima prostor i stoga se može posmatrati. Ako bi sjećanja, razlike i uvjerenja postojala u nekom fizičkom obliku, onda bismo ih trebali moći posmatrati. Koliko ja znam, takva zapažanja nisu napravljena. Naučna zajednica je secirala moždano tkivo i živo i mrtvo, ispitivala ga na nivou pojedinačnog atoma, mapirala različite regije mozga u smislu njihovih funkcija, ali niko, do sada, nije primijećeno sjećanje, razlika ili vjerovanje u svom prirodnom obliku. U svom prirodnom obliku, mislim da iako naučnik može posmatrati pojedinačne moždane ćelije koje sadrže određena sjećanja, on ne može iskusiti ta sjećanja iz prve ruke. Može ih iskusiti samo ako je osoba kojoj sjećanja pripadaju živa i odluči da ih na neki način izrazi. Ako sjećanja, razlike i vjerovanja ne postoje kao fizička materija, onda zaista ne postoji alternativni način da postoje osim kao neki oblik energije. Ako je to zaista slučaj, može li ova energija poprimiti određeni oblik? Može li biti strukturirana na način koji odražava vanjske sile koje su uzrokovale njeno postojanje? Definitivno, postoji li nešto u okruženju što je analogno energiji koja ima oblik? Misli su energija. Budući da razmišljate na nekom jeziku, vaše misli su strukturirane ograničenjima i pravilima koja upravljaju određenim jezikom na kojem razmišljate. Kada naglas izražavate te misli, stvarate zvučne valove, koji su oblik energije. Zvučni valovi stvoreni interakcijom vaših glasnih žica i jezika strukturirani su sadržajem vaše poruke. Mikrovalovi su energija. Mnogi telefonski pozivi se prenose mikrovalovima, što znači da energija mikrovalova mora biti strukturirana na način koji odražava poruku koju nosi. Laserska svjetlost je energija, i ako ste ikada svjedočili demonstraciji laserskog šoua ili laserske umjetnosti, ono što ste vidjeli je čista energija koja poprima oblik koji odražava kreativne želje umjetnika. Sve su ovo dobri primjeri kako energija može poprimiti oblik, formu i strukturu. Naravno, ima ih još mnogo, ali postoji još jedan primjer koji ilustruje poentu na najslikovitiji način. Na najosnovnijem nivou, šta su snovi? Ne pitam vas šta snovi znače ili šta mislite da su. Svrha nije, već šta su oni? Koja su njihova svojstva? Ako pretpostavimo da se snovi odvijaju unutar granica naših lobanja, onda ne mogu biti sastavljeni od atoma i molekula, jer ne bi bilo dovoljno prostora za sve stvari koje postoje i odvijaju se u našim snovima. Čini se da iskustva snova imaju iste proporcije i dimenzije kao i stvari koje percipiramo kada smo budni i doživljavamo život putem naših 5 čula. Jedini način na koji bi ovo bilo moguće jeste da su snovi oblik strukturirane energije, jer energija može poprimiti bilo koju veličinu ili dimenziju, ali pritom zapravo ne zauzima nikakav prostor. Sada, ako vam već nije palo na pamet, ovdje postoji nešto zaista duboko. Ako sjećanja, razlike i uvjerenja koja smo stekli kao rezultat naših susreta s vanjskim okruženjem predstavljaju ono što smo naučili o tom okruženju i kako ono funkcionira. Iako ta sjećanja, razlike i uvjerenja postoje u našem mentalnom okruženju kao energija, iako energija ne zauzima nikakav prostor, onda bi se također moglo reći da imamo neograničen kapacitet za učenje. Pa, ne samo da mislim da bi se to moglo reći, nego to i kažem. Razmotrite razvoj ljudske svijesti i šta treba znati da bismo efikasno funkcionisali u poređenju sa periodom od prije samo 100 godina. Apsolutno ništa ne ukazuje na to da nemamo neograničen kapacitet za učenje. Razlika između onoga čega smo sada svjesni i onoga što možemo učiniti kao rezultat ove proširene svijesti zapanjila bi svakoga ko je živio prije 100 godina. Percepcija i učenje. Međutim, moramo biti oprezni da ne izjednačavamo kapacitet pohrane s kapacitetom učenja. Učenje i osvještavanje o onome što je dostupno za učenje nije samo funkcija kapaciteta pohrane. Ako bi to bio slučaj, šta bi nas onda spriječilo da znamo sve?
A ako bismo znali sve, šta bi nas onda spriječilo da percipiramo svaku moguću karakteristiku, svojstvo ili osobinu svega što se izražava u bilo kojem datom trenutku? Šta nas sada spriječava? Ova pitanja dopiru do same srži zašto morate shvatiti da mentalne komponente poput sjećanja, razlika i uvjerenja postoje kao energija. Sve što je energija ima potencijal da djeluje kao sila koja izražava svoj oblik, a to je upravo ono što naša sjećanja, razlike i uvjerenja rade. Oni djeluju kao sila na naša čula iznutra, izražavajući njihov oblik i sadržaj, i, u tom procesu, imaju duboko ograničavajući učinak na informacije koje percipiramo u bilo kojem trenutku, čineći veliki dio informacija koje su dostupne iz perspektive okoline, kao i mogućnosti svojstvene tim informacijama, doslovno nevidljivim. Ovdje kažem da u svakom datom trenutku okolina generira ogromnu količinu informacija o svojim svojstvima, karakteristikama i osobinama. Neke od tih informacija su izvan fiziološkog dometa naših čula. Na primjer, naše oči ne mogu vidjeti sva